prezentira van. Dakle, mi očekujemo da će ovaj puta sigurno biti daleko i ja gledam ovako veće povećanje osnovice nego što je to bilo u samim pregovorima. Znači, koja su očekivanja ako je 4% bio rast od 1. svibnja, koliko bi sad moglo biti? Mi očekujemo da to bude praćenje rasta inflacije. Znači 12%? Da, tako je, takav je rast inflacije i da očekujemo da će biti i tako, onda i naši zahtjevi prema tome, a kakva će biti sad onda vlade, vidjet ćemo, ali ono o čemu možemo samo sada razgovarati, to je to da ćemo tražiti rast inflacije, praćenje rasta inflacije. Samo da pojasnimo, sad razgovaramo samo od zadnja 3 mjeseca ove godine, temeljno kolektivni ugovor, onda slijede i razgovori oko povećanja osnovice za sljedeću godinu, ili je to sve povezano od sada? Pa evo, to ćemo vidjeti danas na koji način ćemo ići sa tim pregovorima, ali očekujemo sigurno, prvo očekujemo sada rast za zadnjih 3 mjeseca ili 4 mjeseca kako ćemo dogovoriti, ali istovremeno bi trebali početi i pregovore za rast osnovice u sljedećoj godini. To će biti, ali sve ovisi o samom pregovorima kako će biti. Bit ćemo danas nešto pametnije. Hvala. Hvala. Počinjemo i hvala vam lijepo. Evo, još jedan put dobro da mi je dobro što smo dogovorili kraja zdravlja, potpisali početkom svibnja.